algebarski razlomci uputa u zbirku potpuno rješenih zadataka. Zadatak 203 pod 8 zadano je x minus y na kvadrat minus 1 kroz x na kvadrat minus x minus y na kvadrat minus y. Kaže, skrati ovaj razlomak. Ovdje dole sam zadatak već riješio, pa ćemo ga objasniti na tom rješenju, a poslije ću ga riješiti još jednom. A u drugom videu ću ga samo riješiti, pa vi birajte. Dakle, ovaj 1 ćemo napisati kao 1 na kvadrat i sad imamo da nam je ovo prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat. A to je u stvari razlika kvadrata i to je onda prvi minus drugi puta prvi plus drugi. Dakle, rastavili smo razliku kvadrata na faktore. U nazivniku smo promijenili redoslijed, znači grupirali smo. Ovog smo stavili na drugo mjesto, a ovog na treće. Znači, ovdje imamo x na kvadrat minus y minus x minus y. To smo napravili jer nam tako odgovara. Sad će nam ova prva dva biti opet razlika kvadrata, prvi na kvadrat, drugi na kvadrat. Rastavili smo ih na faktore, a iz ovog trećeg i četvrtog člana smo izvadili zajednički faktor, to je minus 1. Dalje sad u brojniku ništa ne radimo, prepišemo ga, a u nazivniku imamo zajednički faktor, to je x plus y i njega smo izlučili. U zagradi je ostalo x minus y minus ovo 1. Dakle, ono što nisam pofarbao, to ostaje u drugoj zagradi. I sada još jednom prepišemo taj zadatak dole i kratimo ono što je isto u brojniku i nazivniku, ili zajednički faktor iz brojnika i nazivnika, tu ostaje 1 i tu ostaje 1, to se podrazumijeva, to se krati i ostalo nam x minus y kroz x plus y. Ne, ostalo nam x minus y plus 1 kroz x plus y. Uputa treba prepoznati u brojniku da se ovdje radi o razlici kvadrata i rastaviti na faktore. Ako vam to nije jasno, trebali bi pogledati u onih 15 ili 20 videa koje smo objavili o rastavljanju na faktore. I to je to za ovu varijantu rješavanja zadatka.